Postoji samo 7 stvari, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, koje mi trebamo. Sve ostalo su želje. Šta trebamo? Sortirano po vremenu koliko vam treba da umrete ako to nemate. Dakle, prvo i najviše nam treba zrak. Ok, bez zraka izdržiš 3 minute. Drugo ti treba voda. Treće ti treba spavanje. Bez spavanja odeš u psihozu i to nije dobro. Četvrto treba ti hrana. Spavanje je važnije od hrane. Možeš više izdržati bez hrane nego bez spavanja. Treba ti neka vrsta skloništa. To ne znači nužno kuća. A ako živiš na tropskom otoku, sklonište može biti veliki palmin list. Ali nešto, ne nekakva konstrukcija koja će ti davati sigurnost, nazovemo to tako. Treba ti veza sa prirodom. To mogu biti drugi ljudi, ali ne moraju. Možete živjeti sami u šumi, imati odnos i vezu sa prirodom, sa životinjama, to je isto fantastično. I 7. stvar, treba vam sa spiritualnog nivoa ispunjenje vaše svrhe. Pronaći svoju strast, znači pronaći svoju svrhu i smisao. Svoj razlog bivanja. Šta si ti tu došao vidjeti, šta si došao naučiti, šta si došao istražiti, kako si došao doprinijeti. Najčešće je to, i najlakše je obično, kroz nekakav doprinos drugim ljudima, ali ne mora biti. Postoji brdo ljudi koji su nas zadužili enormno, koji su praktički živjeli kao samotnjaci. I to je u redu. Ali ako je tvoja svrha i smisao saditi drveće, i ti to radiš, onda si ti ispunio svoju svrhu, bez obzira što ne pričaš s nikim po cijele dane, a vjerojatno i godine.